Ljudi moji, dolazi kraj, definitivno dolazi kraj, ne samo serijala realno, nego i svijeta, općenito svijeta, jer mi danas sa Tottenhamom jurimo ne na 1, ne na 2, ne na 3, nego na 4, mada fucking naslova, na 4 trofeja jurimo sa Tottenhamom. I zato pozdrav ekipa, šta ima, nadam se da imate apsolutno brutalan dan. Ovo danas je definitivno kraj FIFA 19, barem offline-a. A vi naravno, ako vam treba FIFA 20 ili bilo što od opreme, posjetite MIKRONIS, link je dole u opisu. Tamo možete naći odličnu ponudu konzola, laptopa, igara i opreme, apsolutno svega, brate, što bi inače uštekali u struju i htjeli da radi. A njihove stvari rade savršeno. MIKRONIS.hr podržavaju nas, pa vi onda svoj shopping obavite kod njih. I ljudi, onda kreće apsolutna motherfucking rokavela. Prije svega želim reći, vi koji ste mi predložili da simuliram tekme, mogli ste mi odmah reći i da nabavim tablu Normabela, brate, da se smirim, jer je ovo neka ludnica šta se tamo događa. Ali dobro, s druge strane, ja sam kreten i ne trebam simulirat u važnim tekmama. I to sam tek ono shvatio nakon 900 tekmi što sam fucking simulirao. Rekao sam vam u prošlom videu da napadam na Premier ligu i na Ligu prvaka. I ta dva trofeja jedino. Ali sam ipak odlučio u međuvremenu, brate, kad rokaš, onda rokaj kako spada, nema labavo. Idemo na sva 4 trofeja, idemo uzeti ove Mickey Mouse trofeje i kupove u Engleskoj. Zapravo, ajde, prva tekma je bila tekma FA Kupa, to nije Mickey Mouse trofej, to je malo ozbiljni trofej, ozbiljan pravi kup kojeg želimo osvojiti. I ta je tekma bila protiv Leicestera. Naravno, nisam fucking razmišljao da sam simulirao, odnosno simulirao sam i tako nisam razmišljao, mislio sam da ćemo proći lagano ovu tekmu i na kraju je bilo 3-2 i još sam dobio crveni karton sa Matuidijem. Očito da nije bilo baš lagano koliko sam mislio da će biti, ali prošli smo dalje, a simulirali. Nakon toga idemo na tekmu sa Burnleyem koja nam je bitna ko fucking Mariano u Real Madridu, jer imamo tipa 20 bodova prednosti u Premier ligi i odlučio sam odigrat samo utakmice koje će nas direktno dovesti do naslova. Sve ostalo simulacija! Želim igrati samo ove finale utakmice koje nas dovode do naslova, a ova definitivno nije ta. Tako da tu imamo prostora za gubit bodove, što su moji igrači očito doslovno shvatili, jer sam odigrao 0-0 u gostima i izgubio 2 boda. I tu se dogodilo prvo ogromno sranje u serijalu. Delikt nam se oslijedio na 8 fucking tjedana, to definitivno nije dobro, čak loša je, ne da samo nije dobro, ali na sreću imamo 2 ultra kvalitetna stopera pokraj njega. I to sranje se normalno dogodilo pred veliko finale protiv Arsenala. Finale Mickey Mouse kupa slijedi, oli ti ga, finale Carabao kupa. Stavio sam unutra najboljih 11 i rekao idemo rastoriti za početak i igrat ovu tekmu. Ne simulirat pošto je finale, nego igrat ovu tekmu. I očito to što sam prestao igrat FIFA unazad zadnjih tjedan 2 i malo sam upalio samo demo nove. Jučer sam cijeli dan igrao fucking PES da vidim kakav je. I očito je to sve uzelo maha jer sam skoro pojeo govnići u ovoj utakmici. Primio sam za 1-0 od Arsenala u 54. minuti, Aubameyang me rastorio i tako je bilo sve do 70. kad se nije dogodio penal. Arsenal je napravio penal, čini mi se na apsolutno ne znam kome, zaboravio sam, ali Harry Kane je zabio, vratio me iz penala. Da ljudi moji, ja sam zabio penal, to se isto zna dogoditi u životu. Koliko god to nevjerovatno zvuči, ja znam zabit penal. I zabio sam penal. I onda dolazi 85. minuta, dolazi moj očito, brate, najdraži igrač poslije Spursa, odnosno igrač Spursa poslije Sonalda. Fucking Dyer, za kojeg sam rekao da će biti zvijer na početku serijala i očito da je. Ubacio sam ga umjesto Matuidija i čovjek mi je vratio golom za preokret i prvi trofej, ljudi moji, prvi pravi trofej u serijalu, a da nije onaj Audi Asian Elite Cup ili kako god već se zove. Suša od 11 godina Tottenhema je prestala, ljudi moji, barem u igri. Barem u igri. Poslije toga sam i dalje kretan. Jer sam išao simulirati tekmu Lige prvaka. Pazi mene, da mesa. Simuliram uzvratnu tekmu Lige prvaka, naslova kojeg želim osvojiti, ljudi moji. Jel to moguće? Prošli put ste me vidjeli kako igram i dobijam 1-0 i onda sam naravno promašio penal. A ovaj put se Juve vratio i srce mi je stalo. Kazemiro je dao gol u 8. minuti i tu sam umro. Znači, umro sam. I onda dolazi Dyer, ljudi moji. Dyer za 1-1 zabija i vraća mi vjeru u svijet. Donosi mi ljubav i mi prolazimo osminu finala Lige prvaka. Od sad ću definitivno simulirati u Ligi prvaka do finale samo prve tekme, a onda uzvratne ću igrat. Da uspijem vratit ako bude sranje. To je valjda pametnije, brate. To je valjda pametnije. Nakon toga ide klasično simuliranje protiv Southamptona, protiv Palasa, što smo dobili poprilično glatko. I ovo je bila, sljedeća ova je bila stvarno zadnja tekma gdje sam rekao nema više simuliranja bitnih tekmi. FA Cup protiv Evertona. Naslov koji želimo osvojiti. Ja na simuliranju skoro izgubim, brate. Dam fucking ass sam. Ali na sreću prošao sam dalje sa rezultatom od 3-2. Što bi značilo sve tekme do kraja FA Cupa ću igrat. I poslije toga još jedno veće govno od situacije. Idemo na tekmu s Arsenalom gdje smo pobjedili 2-1. Ali to je nebitno. Znaš šta je bitno? Bitno mi je da mi se Lloris ozlijedio na 5 fucking tjedana. Pred najbitni dio sezone mi se Lloris ozlijedi. Šta sam ja? Fucking Real Madrid. Imam bolnicu u ekipi. Šta se događa? Nevjerojatna fucking situacija. I tu smo sad došli na tekmu sa Liverpoolom. Ja sam 21 bod ispred njih, a ostalo je još 8 tekmi, odnosno 24 boda. Što bi značilo ako pobjedim? Idem na 24 boda prednosti i ne mogu me više stići jer sam toliko, brate, gol razlikom ispred njih da je to nerealno. Toliko sam ispred njih da sigurno osvajam naslov, kao što možete i vidjeti. Bam, kao što možete i vidjeti. Zapravo neću osvojiti naslov. Da. Tu sam jedno 20 sekundi nešto trabunjo o tom kako neću osvojiti eventualno naslov i ako pobjedim, ali sam zaboravio uračunat da je onda jedna tekma manje i da onda ima 21 bod sve ukupno u igri, a ja ću biti na 24. Tako da je zapravo situacija, šta god ja tu pričao, situacija je ako pobjedim ovu tekmu, osvojili smo naslov. Idem svejedno satrat, ljudi moji, Liverpool, jer su me skoro pobjedili oni u onoj prvoj utakmici. Idemo realno satrat Liverpool, a ja ću sam riješiti svoje probleme kojih boga mi ima, jer mi je Lloris ozlijeđen, Gazzaniga kojeg sam sprdo cijelo vrijeme. Di ćeš ti na stopera, sine moj? Kojeg sam sprdo cijelo vrijeme u predsezoni da mi nikad neće igrat i očito je da će mi igrat. Vidi ovu bolnicu ovdje. Nevjerojatno. Ovo ću sve ostaviti kako i je. Spremam team sheet i kao što i znate, ovo sve igramo na ultimate, na najjačoj težini. Jel mogu, brate, ući u utakmicu? Thank you very much. Njima crveni dresovi, ne. Meni bijeli dresovi, njima crveni dresovi. Takva je situacija. Ultimate, 6 minuta. Ulazimo u tekmu kojom možda, nadam se, osvajamo, ljudi moji, naslov. Da vidimo odmah u startu s kakvom oni ekipom igraju, a igraju sa Maneom, Firminom, Salahom, Rakitićem. Rakitić, nisam se tebi nadao, Romagnoli i Hisaj. Boga mi, 3 transfera ste vi napravili malo žešća. E da, kad smo već kod transfera, pitao sam vas na Instagramu. Bio sam malo glup. Pitao sam vas na Instagramu kog bi vi doveli u svoju ekipu, Modrića ili Hospitalinja sam stavio, njega ili Bale-a. Očito mi se to sve vratilo. Viš, sprdo sam Bale-a što je ozlijeđen i sve mi se to vratilo jer su mi se dvojica najbitnijih defanzivaca ozlijedila. Da, pitao sam vas to jer sam mislio da ću moći kupiti nekog. Ali sam zaboravio da me onaj Manchester United prošli put izubio sa onim odgođenim tekmama i na taj način smo propustili fucking transfer rok ovaj zimski. Tako da očito da nisam nikog kupio. Što bi značilo sa ovom ekipom moramo osvojiti sve što bi trebali, a tako bi mi dobro Modrić ili Bale došli da je to nenormalno. Bože, koje je glupo dodavanje. Ronaldo, ja mislim da će Ronaldo riješiti ovu utakmicu. Vidi dobru loptu na Matuidija. Molim te Matuidi, jednom u životu riješi nešto. Ostao sam bez riječi jer sam razmišljao. Htio sam reći, ovo je možda najljepši gol koji smo zabili. Kakav pas je ovo bio ljevom nogom preko cijele obrane. I to na Matuidija koji je fantastično primio i zabio ovo čudo. Očito, nakon što sam počeo hvaliti Kane-a, Bože Kane-a, Dajera, je i Matuidi proigrao. Trebao sam početi ranije hvaliti Dajera. Druga. Kantolina, bit će probleminja. Fabinho, de molim te. Fabinho. Namjerno sam ga pustio na šut jer ima 13 shooting, brate. Namjerno sam ga pustio kao neću izaći na njega. I onda dogodi se čudo. Oho, ne možete dva puta lažnjak iz auta proći, prijatelju moj. Ne može dva put, jednom si uspio, drugi put ćeš se slomit. Kane, brzi Kane, ljudi moji, brzi dribler Kane. Bam, prođemo na drugu, odlično, Dele Alli. Mislio sam da ću promašiti, jako sam mislio da ću promašiti. Mislio sam da će mi Robertson ili ko je tamo već bio, i raketa je bio, da će mi ući u blok. Ali sam imao sreće, nije na kraju. Bam, tu sam bio siguran, uklizat će, gotovo je. Gotovo je, ali gotovo na drugu stranu. 2-1 i sad, ako ovo propustim, ako ovu prednost propustim, ja, goriće krava, goriće i štala. Vidi ovu prekrasnu loptu, ma vidi ovo kako lagano odrađujemo. Šta je Matuidi postao fantazista? Asistencija i gol u ovoj utakmici. Ljudi moji, Matuidi, sve mi se više sviđa. Ronaldo je naravno zabio, ko će drugi, prekrasna akcija, moram priznat. Bam, kako sam se fino namjestio i zabio u desni kut. Alisson nije imao nikakve šanse i to je to. Na polovreme sa 3-1, sad sam sretan u životu, napokon jednom u životu sam sretan. Jel moguće da ćemo zabiti za 4? Jel moguće da ćemo roknit? Jao, ajde. Pa, Eriksenu, sine, Eriksenu. Evo ga, uđi. 4-1, pišem 4-1, boli me briga, ušla je u gol. Ja pišem. Ajde Sonika, rokaj. Sonika, možeš ti, ma možeš ti. Ronaldo! Lijeva noga, šta je upravo odradila? Desnom, brate, šalje u grob, a lijeva, Bog zna šta radi. Šta je ovo bilo? Šta je ovo bilo? Majko mila moja, Ronaldo za 4-1, odnosno za 5, ako brojimo onaj autogol sa kraja prvog poluvremena. Što? Znači upravo sam zjevao. Znači sekundu prije ovog gola sam zjevao. I mislio sam da nema šanse da mi ga zabije. Znači zjevao sam, ako sam bio zagledan. Zaborio sam totalno i da snimam i da se nešto događa. I zaborio sam pritiska tipke. Očito nemam toliku prednost da mogu spavat dok snimam video i dok igram. Tako da ću se malo ozbiljiti jer nisam planirao primiti ovaj gol. Bravo Ronaldo, majstore. Ohoho, Kane! Apsolutni bog. Apsolutni! Fucking bog, vratili smo iz kikofa. Ljudi moji, iz kikofa smo vratili. Čim sam se probudio je sve kako spada. Pazi ovo, Ronaldo, Isuse kakva zvijer. Ovo je vrh. 3 minute sudačke nadoknade. Ovo je možda posljednji trzaj u ovoj utakmici. Možda zapravo neću ni stići dogolati pa da zabijem 6 i možda se neće ništa dogoditi. Evo ga, jedna polu kontra. Opa, marokni prema naprijed, pa šta bude? Apsolutno neće biti ništa. Van Dijk mi je satro Jezusa, kod je malo dijete od 3 godine. Sviraj, sudac, kraj. I to bi bilo to. Jesmo mi osvojili naslov? Smo mi osvojili naslov? Osvojili smo naslov u ovoj utakmici. Nisam se nadao. Očito da Arsenal nije pobjedio ili možda nije bitno jesu li pobjedili ili ne. Možda sam ja krivo izračunao kompletno situaciju. Da, 8 utakmica je do kraja, ali je ovo će biti 7 pa je 21 bod. Da, kako sam glup. Krivo sam izračunao, brate. Sad smo prvaci. Tottenham je osvojio Premier Ligu. Ljudi moji, Tottenham je osvojio Premier Ligu. Jeste li mislili da je to moguće? Apsolutno, motherfucking niste. Reću ja vama da sigurno niste osvojili. Potarupali smo. Apsolutno potarupali. I ostalo još 7 utakmica, odnosno 21 bod prednosti. A ja ću otići na 24. To je to. Da, krivo sam izračunao, nisam računao da će se smanjiti tekma nakon te utakmice. Ne znam zašto mi nisu pokazali proslavu moju, ali bar sad idemo vidit trofej. A, lijepog trofeja, to je to, to, vidi. Kante i to Pirlo. Pa je li ovo najljepša situacija ikad? Ljudi moji, s kim igramo u Ligi prvaka? Još nije izvučeno, čini mi se. Kante, daj mi sliku, to molim te još jednom pokaži. Molim te mi još jednom pokaži tu sliku. Ta Pirlo i Kante, dva prijatelja, osvojila Premier Ligu. Ovo je, ljudi moji, prekrasno. Ovo je prekrasno. Idemo sad simulirati dalje, pa ćemo vidjeti šta će se dogoditi sa ostalim trofejima. Evo ga, ljudi, nakon naslova sam otišao spavat jer me ubilo sve ovo što sam odigrao i sljedeće jutro sad sam se probudio i rekao idemo nastaviti ovu karijeru do kraja. I nakon naslova sam odlučio poslušat upravu jer mi konstantno kenjaju da trebam igrati sa mladim igračima, sa mladićima jer ih nikad ne stavljam. I onda sam u ostalim tekmama Premier Lige koje sam simulirao počeo stavljati naše mlade nade. I to se odmah u startu pokazalo kao fucking krivi potez jer sam u tekmi sa Chelseaem izgubio 3-2. Ali kog boli briga, znači kog realno boli briga. Osvojili smo Premier Ligu, ova drljava tekma mene zanima, a poslije toga idemo na još jednu tekmu, stavio sam još više zamjena i dobili smo 1-0 i to čak Jesus koji mi je kenjao da želi više igrati, koji želi početi, je zabio jedini gol u tekmi. I onda idemo na veliku tekmu Lige prvaka. Prva tekma protiv Barce i to sam rekao da ću simulirat, a onda igrat uzvrat ako bude bilo potrebno vraćat rezultat. I tekma je prošla nerealno dobro i nerealno čudno ako ćemo iskreno. Bez golova, bez zamjena, bez kartona, bez ičeg. FIFA, majko moja mila, šta je tebi? Zašto si odlučila odigrat ovakvu trulu utakmicu? Ali ja sam sretan, ne gubimo i sa 0 idemo u uzvrat, a to ja imam onda u uzvratu šanse pobijediti. Prije uzvrata smo pobijedili Huddersfield 2-0 i došla nam je ta velika tekma četvrtfinala da vidimo prolazimo li dalje. Tu su mi se čak vratili De Ligt i Lloris, ali su se vratili poluozljeđeni, barem je tako FIFA rekla, a ja ih ne želim satirati jer vjerujem u prolaz i bez njih. I krenilo je realno fantastično. Pokazalo se definitivno da je Eriksen jedan od najboljih kemova na svijetu. Čovjek je zabio 2 takve golčine da sam pomislio ovo je gotovo, ovo je done deal. Barcelona pada ko nikad do sad, zapravo ko protiv Liverpoola pada. Tako da nije ko nikad do sad. I onda su me Messi i Coutinho satrali. Gazzaniga je očito pokazao zašto mi Lloris fali ono ko cura na Valentinovo. Bilo je 2-2 i drhtao sam ko list na vjetru, ali smo uspjeli izdržati i prošli smo dalje u polufinale. Nakon toga ide klasično simuliranje protiv Cityja u Premier Ligi i čak to su 3 boda bez problema pala. Simuliranje protiv West Hama i to čak klasični 1 bod, drljavi X je bio. I onda, ljudi moji, idemo u polufinale. Polufinale protiv Cityja, polufinale kupa. Vratio nam se Lloris, a tekma je prošla relativno lagano. Dele Alli je odigrao čudesnu tekmu, pokazao, u 2 navrata je pokazao kakav je skiller, oba gola su fenomenalna, isključivo zbog njega. lak roketa jednom i neki sombrero, nešto sam se prebacio drugi put i uspio sam okrenuti rezultat vrlo brzo na 2-1 i to zadrža do kraja. Što nam je značilo veliko finale kupa protiv Chelsea, naravno. Moram Chelsea pobijediti u finalu. Poslije toga idemo na polufinale Lige prvaka i to protiv Schalkea u polufinale Lige prvaka gdje mi je fucking Vardy zabio gol. Vardy u Schalkeu mi je zabio gol u polufinalu Lige prvaka. Tom se nisam nadao, ali uspjeli smo na kraju pobijediti 2-1. Nakon te tekme sam simulirao tekmu sa Burnhamom, pobijedio 3-1 i onda jedan od potencijalno glupljih poteza koje sam ikad napravio. Rekao sam da neću simulirat i onda se onaj moj kockarski poriv podigo iz mene i rekao, ma idemo se fucking kockat. Imamo 2-1 prednost, igram kod kuće, mogu realno i simulirat ovu tekmu za finale, pa neće me valjda, brate, Schalke kod kuće pobijediti i to sa fucking Vardijem. I to se pokazalo na kraju kao fantastičan potez jer je ludi Ronaldo odradio svoju stvar i ovu tekmu smo pobijedili 1-0 i tako otišli u veliko finale Lige prvaka koje igramo protiv Cityja. Poslije toga je došla i zadnja tekma u Premier Ligi, to sam simulirao, pobijedili smo 2-1 i Tottenham, ljudi moji, je završio Premier Ligu sa 98 fucking bodova. Sad mi je žao što nisam malo manje simulirao pa da pređem barem tu stotku. I onda, ljudi, je došlo finale FA Kupa, Tottenham protiv Chelsea-a, ubacio sam Auriera koji se vratio od ozljede, krenio sam u tekmu fantastično, Chelsea mi manje više nije mogao ništa, prvo sam sa Ronaldom probao ući u gol, naravno da fucking nisam uspio, ali smo zabili gol, život će mi, brate, proći pokušavajući ući u gol i na kraju sam bez većih problema podigo još jedan trofej. Ako se pitate zašto me nećete vidjeti kako dižem trofej, to je zato što sam stisnio fucking X prije nego što je stiglo do dizanje trofeja i očito sam pojeo govnići. Vrlo pametan potez sa moje strane, ali bar evo ovdje trofej da vidite kako izgleda. I to bi značilo treći trofej, ljudi moji, za redom u jednoj sezoni. U jednoj sezoni treći trofej za redom za Tottenham. Živote, di si bio, šta si radio. I onda je došao, ljudi moji, taj trenutak. Došao je trenutak da dođemo do velikog, ogromnog finala Lige prvaka protiv Manchester Cityja. Igramo finale Lige prvaka. Pravo finale Lige prvaka te sezone je bilo... Ovo me apsolutno ništa se zanima. Ništa me ne zanima, neću biti izbornik Perua. Pravo finale Lige prvaka je bilo između Liverpoola i Tottenhema, a sad je Tottenham opet došao do finala Lige prvaka. Evo, Liverpool je osvojio Europa ligu, barem nešto, prijatelji moji. Idemo na veliko finale sa Manchester Cityjem, igramo na Vanda Metropolitanu, čini mi se, idemo u bijele dresove, a vama dajem ove, možda sviđa mi se ta situacija, naravno. Ultimate igramo 6 minuta, kao uvijek idemo u team management, ali čini mi se da ništa ne moram promijeniti. Delict, Alderweireld, može. Imamo Kane, Sona, Eriksena, Kantea, Matuidija, Dele Alija i Trippiera mogu jedino izbaciti i staviti Auriera. Tako je, možeš ti umjesto Whitemana na klopu. To je ta situacija. Čekaj da stavimo Gazzanigu našeg unutra da nam igra. Evo ga, to je ta situacija. Idemo u tekmu. Idemo probat ovo pobijediti, idemo probat osvojiti četvrto, ljudi moji, četvrto finale. Četvrto finale za redom i osvojiti trofeja više nego što je Tottenham osvojio u ovom tisućljeću. Sigurno, ja bih rekao, bar mislim da je. Jel moguće da sam promašio svaku fucking kocku? Jel moguće da sam svaku fucking kocku promašio, a svejedno uspio zabiti gol? Idemo, ljudi moji, finale je tu, sve snimam, sve odrađujem. Igramo protiv Manchester Cityja koji, ako niste znali, ima Marcela. Marcela su doveli. Daj da vidimo kog još imaju u sastavu nakon što... Očito moram pogledat kako se oni zagrijavaju. To mi nikad neće biti jasno. Evo ga, idemo u sastave. Manchester City igra Sane, Agüero, Sterling, De Bruyne, Silva, Gay, Marcelo, Vertonghen. Vertonghen je tu, Stones, Walker i Ederson. Nema prevelikih promjena, najveće promjene su u obrani. I to je to. Ajmo, ljudi, podići najbitniji trofej u Europi. Vićeš sa... Ej, Isuse, Sane me prešao, znači prošao je pokraj mene ko pokraj groblja. Nije se ni osvrnio na situaciju. Zato je tu moj Kantolini. Zato je tu moja Kantolina da riješi ovakve situacije bez ikakvih problema. Hoćeš li ti trčat? Hoćeš li ti Kejnaču trčat? Bam! Jest da si... Uuu, malo si spor. Sad na to prekršaju napadu. I dobio žuti karton. U 5. minuti. I sam ja to napravio prekršaj u napadu. I dobio žuti. U 5. Ovo je kriminal. Vidi njih s petoricom u napadu. Krenili opasno u ovu partiju. Neću na ubačaje. Neću na ubačaje primit gol. Ali ću primit nekako drugačije. A nisu ni ubacili. Ej! Bro! Agüero sa topom u nogama. Šta je ovo? Vidi kako se vratio. Bom! Kao da ga za Nigu imam. A ne Llorisa na golu. Uzmi to. Jao, samo da je ostala kod mene. Da je Kante to uzeo i da je ostala kod mene. Pa to bi bio si... Dele Alli, ti ne voliš uzet loptu. Koliko ja vidim. Ti ne voliš uzet loptu. To. Opa. Prema naprijed. Brza tranzicija mora biti. Brza tranzicija mora biti. Ison. Edison Aldo. Ma bog si. Ma apsolutni si. Penal! Kako me satro po nogama. Ja sam išao go loud, brate. I crveni karton. Jel ja to vidim? Crveni karton. Ma da. Ti apsolutni Bože Vertonghen, pa oduvijek si bio tip za Tottenham. Kako si ovo lijepo odradio. Isuse, kako ću ja izgubit, odnosno promašit penal. Kako ću promašit penal, siguran sam. Ajmo Kejnika. Ajmo Kejnika. Ajmo Kejnika, riješi to. Bam! Brate, bam! 1-1 u 31. minuti i crveni karton. Vertonghen očito još uvijek voli Tottenham. Kako mi je Sonalda izubio. Kako mi je Sonalda izubio. Ovo je nenormalno, ljudi moji. Nisam se nadao da će me sadrat po nogama. Više sam mislio da ću izaći u neki korner ako ne uspijem dodat, ali ovo je ispalo fucking fantastično. Ajmo Eriksen, uzmeš to, bam, vidi ovu situaciju, ovo je prekrasna situacija. Eriksen, ništa, Sonika, ostaje to kod tebe, ostaje to kod tebe bez problema i vidi ovo. Eriksen, najbolji čovjek, brate, za mjesto Kema, za mjesto desetke, za bit fantazista. Najbolji čovjek je da nam nosi 23, a ne desetku, ali to je već moj problem. Kakav prekrasan longshot ovaj čovjek ima, pa to je nerealno dobro. 2-1, okrenili smo rezultat i sad sa crvenim kartonom, brate, ako ovo propustim, pa gorit će, sve će goriti. Odlično. Bam. Prođi Dele Alli. Vrhunski pokraj Marcela. Vrhunski pokraj Marcela. Ide još u sredinu. Ide još na stranu. Neće valjda Matuidi zabit. Normalno da fucking neće Matuidi zabit. Zašto bi zabio Matuidi drljavi? Ali Sonaldo će zabit. Može, brate. Sonaldo će zabit. Od prečke mu se odbila ovaj Matuidi. Stvarno ima takav drljavi šut da je to nenormalno. Pazi ovo. Bam. Ali se vratila i lagani tap-in od Sonalda i ovdje počinje, nadam se, kraj Manchester Cityja. 83. minuta, idemo napraviti neke zamjene. Vrlo jasno da želim sa Kantom zabiti gol za kraj, tako da ćemo ga staviti u napad. Stavit ćemo i Jezusa u napad i stavit ću još Dajera, mog lijepog. I stavit ću ga umjesto Kejna. Ovo je sad situacija koju se niko nije nadao. Ali je to situacija s kojom želim završiti ovu utakmicu. Ajmo sad. Matuidi. Asistencija na laganog Kantolinija. Sad ću teško pretjerivati sa Kantom. Teško ću pretjerivati i vidit ćete. O ne! To je Jesus! 90. je već. Oni imaju korner. Sumnjam da ću dati gol sa Kantom. Iskreno sumnjam. Da, definitivno. Još će biti koliko minuta nadoknade. 2, neću ja ni stići do gola. Još ću možda primiti 1. Please. Kriva tipka, kriva fucking tipka. Prečka za kraj. Htio sam stisniti ruku, stisnio sam X i dodao sam direktno njemu. Da, nisam se nadao ovoj situaciji. Čini mi se da će ovo biti kraj utakmice. Kante nije uspio nadskočiti ikog, nisam šokiran. To je to, ljudi moji, osvojili smo ligu. Opet sam stisnio X. Opet sam stisnio X i sad ne možemo vidjeti proslavu. Jel moguće? Jel moguće da sam opet stisnio X i da opet neću vidjeti proslavu i da nema opcije da vidiš ponovo proslavu? Koja si ti drljava igra FIFA, brate? Koja si ti drljava igra? Evo ga, ovdje trofej. Osvojili smo još jednom veliki trofej. Veliku kantu smo osvojili. 4 trofeja, ljudi moji, su pala. Prvaci Lige prvaka, Premier Lige, FA Kupa, Mickey Mouse, Carabao Kupa. Apsolutno smo sve odradili u ovom serijalu kako smo i htjeli. To je to, brate, užasno sam sretan. Užasno sam sretan s ovim kako se dogodilo. Evo ga, bar ovdje vidimo Kane, pokraj trofeja. Jednom u životu Kane, ljudi moji, je pokraj nekog trofeja i stvarno ga drži za ruku. Igrač natjecanja lagani Eriksen, naravno. Ono što još samo želim vidjeti za kraj, to je team stats. Aha, mislio sam da ću vidjeti kao svoje, ne u Premier Ligi, želim vidjeti općenito svoje igrače, to je možda player stats onda. Ronaldo, 29 golova je zabio u Premier Ligi, fucking nevjerojatan tip. Kane u FA Kupu 6 komada, onda Kane u Carabao Kupu 6 komada, Asian Elite Kup, Son 6 komada, imamo UEFA Champions League, Džeko i Eriksen su prva dva strijelca sa 9 golova i Rashford sa 9 golova na trećem mjestu. Zašto Rashford nije na prvom mjestu kad on ima najmanji broj utakmica? Apsolutno ne znam, ali Jackson je očito na prvom mjestu. Ostalo me iskreno ne zanima, bitno mi je da smo satrali, ljudi moji, da smo apsolutno satrali. I sad trebam li išta vidjeti tipa u porukama, da li mi je neko ono čestito možda u životu? Above target, board expectation, to me zanima. Sve smo, brat, odradili, 100% smo odradili, ovo definitivno nisam odradio. Brand exposure sam dobio, continental success dobio, domestic success dobio, financial, ubili i to je to, ljudi moji. Sve smo apsolutno pojeli, jedva čekam neki nastavak ovog u FIFA 20, jedva čekam FIFA 20 i to je to. Otiću još jednom na advance da vidim šta će se dogoditi ako se dogodi. Apsolutno ništa se fucking nije dogodilo, samo bi trebao biti nastavak u sljedeću sezonu. To je to. Ostanite mi, ljudi moji, brutalni ko što jeste. Hvala vam što ste podržavali ovaj serijal. Bilo je apsolutno fantastično za igrat. Nadam se da je bilo vama fantastično za gledat. I to je to. Ostanite mi brutalni ko što jeste i vidimo se u FIFA 20 sa offline modom. Možda ako ga budem igrao. Pozdrav!